Poštovana predsjednice, uvaženi gospodine načelniče, cijenjeni vijećnici, dame i gospodo. Kako smo na jednoj od prijateljnih sjednica opštinskog vijeća upoznali ovo tijelo o problematici vođenja stečaja i prijedlogu smjene stečajnog upravnika te imenovanju novog, ne bi se ponavljao u činjenicama koje sigurno stoje, nego samo da vas obavijestimo posebnim aktivnostima u ovom pogledu. Naime, mi smo uputili pismo kao odbor povjerilaca sa predsjednikom gospodinom Željkom Omašćem na čelu, kako stečajnom sudiji, tako i stečajnom upravniku, gdje smo obrazložili razloge nedolaska na sastanak koji je inicirao gospodin stečajni upravnik, a u cilju novog prijedloga prodaje nekretnina u D.D. Medijapan Busović. Na inicijativu stečajnog upravnika odazvali smo se pozivu na sastanak 22.4., dakle sad u ponedeljak, gdje smo u prisustvu stečajnog sudije obrazložili svoje stavove i zahtjeve. Na pitanja koja smo postavili stečajnom upravniku slijedile su njegove izjave da je sve rađeno po planu, a na pitanje zašto više nije bilo komunikacije sa radnicima, odnosno povjereocima, odgovorao je da radi samo po zakonu i da se on ne može baviti takve stvari. Na moje pitanje, zašto mi je rekao da on nije rame za plakanje, odgovorio mi je da se on samo drži iz zakona i da ga to ne interesuje. Navodno bi bio opterećen problema ljudi, te on to u sebi ne može priuštiti. Također nam je tražio zapisnike svoje izjava, što do tada nije bila praksa, a odbor povjerilaca mu je na to odgovorio da je i on dužan u pisanom obliku dati svoje prijedloge, što on to nije nikad činio. Procjenu vrijednosti transformatora, koji su marginalno pitanje u ukupnoj vrijednosti nekretnina, nije htio diskutirati. Na svako naše daljnje pitanje o greškama koje je napravio, nije ti odgovoriti sa riječima, uopšte neću s tobom da razgovaram. To je sve bilo u prisustvu stečajnog sudije. Na kraju, jedino što smo dogovorili, da on nam je dao tri varijante prodaje imovine stečajnog dužnika, koje po njegovim prijedlozima, a pretpostavljamo da i on to zna, ne bi mogli proći. Stečajni sudija nam je naložio da u ponedeljak 29.4. u 9 sati odemo na sastanak sa direktorom zavoda PIO MIO, gospodinom Adnanom Dautovićem, i da vidimo šta se može raditi po pitanju uplate osiguranja, jer sredstva ratne štete su potrošene. Imajući u vidu da prijedlog stečajnog upravnika ponovo vodi odugovlačenju završetka procesa prodaje stečajne imovine, ponovo predlažem općinskom vijeću da donese odluku o smjeni stečajnog upravnika Držić Ijazda i postavljanju novog stečajnog upravnika gospodina Zulotića. Odluka nema negativno pravnih posljedica po opštinskog vijeća, ali će u mnogome ubrzati cijeli ovaj proces, što nam je svima u interesu. Molimo da se po našem prijedlogu vijećnici opštinskog vijeća Busovača izjasni na način utvrđen članom 72 i 73 poslovnika opštinskog vijeća. To je ukratko, on nas je puno napadao, ni na jedno naše pitanje nije htio odgovoriti. Dakle, s njim razgovora nema. Zato smo prvi put odbili da odemo, znajući šta će nam uvijek. Sudija je tako reagovao što je išao napolje i sve mu je bilo jasno i rekao da je nastavio da to je to. Evo, ko se javlja? Evo, gospodinu iz Međepana. Poštovani predsjedniče, uvaženi gospodine načelniče, cijenjeni vijećnici, dame i gospodo, mi radnici kojima je po sili zakona, a po članu 143 prestao radni odnos, izvršnom sudskom presudom općinskog suda Travnik, a zastupani po advokatu Đevadu Kadžibašiću iz Zenice, stekli smo pravo za uvezivanje staža penzionog osiguranja za period 1991. 2000. godina.
a to je zbog toga što nismo ostvarili radno pravo, pravni status dede Djatan Busovaća, ali da smo sve prijavili. Kako se ovaj proces stečaja odlučio, te ništa do sada nije prodato, pridružujemo se kolegama radnicima koji su bili u radnom odnosu i poslije rata za smjenu stečajnog upravnika gospodina Nijaza Drviševića. A radi ubrzanja prodaje imovine stečajnog dužnika te imenovanju gospodina Asma Sunula Pašića za novog stečajnog upravnika. A pominjamo da su naša potraživanja uredno prijavljena i priznata od strane stečajnog upravnika, ali nigdje u njegovim izvještajima nikada nismo spomenuti da postupno kao povjerenici i radnici sa istim pravima kao i ostale naše kolege, niti je ikada održao neki sastanak na kojem bi nam objasnio naš status. Svjesni smo da spadamo u opšti isplatni red, a koja su naša prava, to niko ne zna. Imajući u vidu činjenicu da je velika većina nas u izuzetno teškoj materijalnoj situaciji, samo uvezivanje staža bilo bi riješilo mnoge naše probleme. Toliko hvala. Evo, to je što se tiče, znači, predstavnika Medijapana, evo, ko se dalje javlja načelnik, izvolite načelnik. Pozdravljam ovdje radnika Medijapana koji su mi se pridružili. Ja ću zaista nastojati vrlo kratko i što je moguće konkretnije. Nema potrebe da se vraćam nazad da pričam neke stvari koje sam pričao na prošloj sjednici vijeća i na bivšim sjednicama vijeća itd. Imam moralno ljudsko pravo i obavezu da nešto kažem po ovom pitanju, jer sam između ostalog u ime općine Busovača, u ime nas, a iz razloga što Medijapan ima neizmirene obaveze prema nama pokrenuo stečajni postupak. I kod pokretanja stečajnog postupka bilo je dilema da li iću to, da li neću to, kako će to izgledati, kako i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, pokrenuli smo stečajni postupak. To je zahtijevalo i određena materijalna sredstva, tražilo je određena financijska sredstva da se uplati da bi se proces mogao odvijati. I to smo mi kao pokretači radili. Tamo su bili neki ljudi koji su između ostalo trebali da ostvare svoja prava, trebalo je nešto uplatiti za njih da bi ljudi ostvarili ta prava i to smo uradili. Bilo mi je vrlo često žao ljudi koji radi u Medijapanu na obezbeđenju i nemaju nikakvih primanja, pa su nekad dolazili da im damo neku pozajmicu, nekad nešto, i to smo činili. Iz razloga da pomognemo ljudima, i druga je stvar bila ako ti ljudi napuste pa više ne bude tamo i tako se možda neke stvari otuđuju, a što mislite kad tamo ne bi bilo čuvara nikakve i tako ne. Znači to je otprilike što je ova kuća uradila, znači administracija općine Busovača da bi proces išao tamo. Moram reći da sam vrlo, vrlo, vrlo nezadovoljan onim što je do sad urađeno. I kad je trebalo da potpišemo smjenu stečajnog upravnika, potpisali su se radnici i ja nisam radnik Medijapana, ali sam se potpisao pod broj 1 da sam za smjenu upravnika. A znate zbog čega? Proces traje 3 godine i ništa se ne dešava. 4 godine. A što se ništa ne dešava? Medijapan nije prodat. Da je Medijapan do sad prodavan 5 ili 10 puta, pa nema mušterija, ne možemo mi kriviti stečajnog upravnika ili nekog drugog. Jednostavno, niko se ne javlja. Ali Medijapan se ne prodaje. Izmišljaju se razlozi da se Medijapan ne proda. Ako je Medijapan nekad prodavan u cjelini, pa kažemo da je skup i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, pa nema kupca, ekonomska kriza koji će to sve kupiti kao jednu cjelinu, evo, znaju ljudi koji su tu, otišli smo tamo na sastanak sa stečajnim sudijom i stečajnim upravnikom i moja ideja bila dajte postoji mogućnost da se Medijapan isparceliše na manje parcele tako da ostavimo zajedničku infrastrukturu pa da ljudi mogu kupiti 3 duluma, 4, 5, 20 i tako dalje. I rekli su nam da, to je dobra ideja, ide napravite 2-3 prijedloga, 2-3 varijante, je li tako bilo ili koji ostali koji ste bili učesnici znate. I mi smo to napravili ovdje. I kad smo došli kod stečajnog sudije i stečajnog upravnika, oni su bili vrlo prijatno iznenađeni. Kaže, e to je to, sad možemo nešto raditi. Međutim, vi vijeće trebate donijeti neke odluke. Da bi se u međuvremenu neke stvari tačno precizirale koliko su koje parcele i tako dalje, naši geometri su išli dole i snimali su i mi smo čak plaćali neke ljude koji su tamo proklesavali da se neke radnje mogu obaviti. Znači, činili smo sve što je bilo do nas da bi se Medijapan mogao prodati
da bi se između ostalog ljudi namirili i da bi eventualno tamo neko nešto počeo raditi. Ništa se opet nije rešavalo. I sad, poslije toga, ovo je sve bilo otprilike najmanje prije godinu dana, o čemu govorim, da je napravljena parcelacija. Da je raspisan javni natječaj i da se niko nije javio. Ja bi ovdje prvi branio stečajnog upravnika, nije čovjek kriv zato što se niko ne javlja. Međutim, nije raspisan. Isključivi krivac i najveći krivac za ovo je stečajni upravnik. Zbog čega? On je stečajni upravnik i on vodi proces. I on traži šta mu treba od drugih organa koji treba da ga prati. Od stečajnog sudije, da li je to sve u skladu sa zakonom, zato ima imenovan stečajni sudija, i od odbora povjerilaca koji trebaju da donose određene odluke. Jer ja vam pretpostavimo, treba da se proda za stotinu nečeg, i kaže stečajni sudija, stečajni upravnik, čujte, mi smo ga prodavali po toj cijeni, ne ide, moramo smanjiti cijenu za 10, 20, 30, nije bitno koliko postoje. Od vas tražim da donesete takvu odluku. Vi ako ne donesete odluku, vi ste krivi. Niste donijeli odluku, ne može čovjek iz dalje. Ali ako ste donijeli odluku, nije do vas, do njega. Ne morate vi njega danjati, govoriti mu, dajte, mi smo spremni na to i na to. On treba da bude taj koji vodi inicijativu da bi se proces dešavao. Nije to radio do sad. I to je bio razlog što sam između ostalog i ja potpisao. I opet ću potpisati. I ovo sve što ljudi traže, ja maksimalno podržavam. I stojim iza toga. I ko načelnik općine se obratiti zbog toga. Moj jedini cilj i naš jedini cilj treba biti da ono tamo ne bude spomenik, da se tamo nešto dešava. Da ovi ljudi ostvare svoja prava i da eventualno neko dođe tamo ko će nešto uraditi. U zadnje vrijeme se između ostalog priča, ali to su izmišljanja. To znate, neko ovako malo provuče kroz uši i to ode dalje. Neko tamo ima interesa, neko tamo ima ovoga, tamo treba dovesti ovoga da bi prodao ovome i onome i tako dalje. Jedini razlog je, i stečajni upravnik ne može ništa tamo uraditi. Ako pretpostavimo štimanje, prodaje se med Japan. I na jednu istu parcelu, ja i gospodin Josip smo kandidati, ko da više 100 maraka njegove. I evo pozivam sve vas, i sebe, i sve ostale, dajte načite pušterija, animirajte, nek dođe, nek pokupi, da se jednom rješimo toga. Znači, nema tu okolo ništa, nema tu kakve su radnje, što to neko misli ovako, što to onako, zašto to čini ili ne čini. Dajte da se desi nešto tako. I ništa drugo. Znači, to je krajni cilj. Podržavam sve ovo, ali, gospodo iz Medijapana, mi nemamo pravo donijeti odluku za smjenu stečajnog upravnika. Ali možemo donijeti odluku. Općinsko vijeće je donijelo odluku da stečajni sudija koji imenuje stečajnog upravnika, promijeni stečajnog upravnika i stavi nekog drugog, zato što se do sad ništa nije desilo. I valjda će slušat vijeće, društveno-političku zajednicu, na prijedlog radnika i tako dalje, jer je to naš svi interes. Znači, mi nemamo mogućnost da kažemo da, mi mijenjamo stečajne upravnike, to će biti taj. To nije naša nadležnost. Ali isto tako, jest naše da donesemo odluku koju ćemo uputiti stečajnom sudiji, jer on je taj koji imenuje, a on je taj koji smjenjuje i imenovat će novog stečajnog upravnika. Samo je razlog što se ništa ne dešava, ja ne vidim kad se dešava. I želim reći, cijelo vrijeme sam uvijek vago, nema smisla da s ove govornice govorim tako, čovjek imenovan za stečajnog upravnika ima platu i ovaj proces bi bio dobar da traje 100 godina. A ništa se ne dešava, a ljudi vamo čekaju. E sad od vas, ko ima pravo i koliko je ono, ja to ne znam. Vi ovdje imate nekakvih spiskova, imate, ja ovo sve uvažavam, poštujem, nema nikakvih problema. Da li on to stavio u stečajnu masu ili nije, možete lući ili ne možete, ja o tome ne mogu govoriti, ne želim govoriti. Vi znate svoja prava i ja to podržavam. Ali u svakom slučaju, kad je u pitanju operativno, nismo zadovoljni brzinom, nismo zadovoljni onim što je do sad rađeno, 2 puta u 4 godine stavio na prodaju Medijapan i to kad je bio u cijelini. I to s niz peripetija koje su bile tamo. Nemamo baš ni jedne pretpostavke da u roku 15 dana Medijapan ne može biti na prodaju. I sad kad bi rekao, bit će za 15 dana, ja opet insistiram na njegovoj smjeni, zato što to do sad nije radio, nije moralno, nije ljudski. I volio bi da je ovdje, da isto ovako razgovaram. Toliko, znači, apsolutna podrška ljudima iz čisto praktičnog razloga da se tamo nešto desi. I svi mi, dajte, ako ima neko nekog, objavit ćemo i mi, općina Busovača, na našoj stranici, i vi privatno, animirati javnost, dajte, bit će u prodaju Medijapana, kad se pojavi, dajte da dovedemo tamo što više mušterija, ako smo u mogućnosti da nešto uradimo. Toliko, hvala.
Mogu ja samo s mjesta da ne izlazim da kažem. Mušterija je bilo, čim se mušterije pojave, on kaže ne može bez oglasa, mogu je slobodno pogodbom to da uradi. Dva puta smo otvarali kovete, kad je vidio da je prodaja izvjesna, rekao je moram objaviti oglas. Oglas više ne treba objavljivati, on slobodnom pogodbom može to riješiti. E to će se raditi. Dakle, jednostavno neće da prodaje jer mu se ne žuri. Do sad je unaprijed uzeo 70.000 maraka plaći. Evo, gospodin Drago, smo ovdje nema potrebe da izlazi, ja i pozdrav svi, morim da Ivko Rajić ponovi tri verzije koje on ponudi za prodaje. Jedna je verzija 4.800.000, što nema govora, i dvije su verzije, malo su različite po 4.000.000, što isto nema govora. Zahvaljujem, znači to je za našu informaciju, jesu. To je praktično početna cijena imovine Medijapana koja bi trebala ići u oglas, oće li ili... Može u oglas, može ovako, može onako, može rasti način. Kako to će donijeti odbor povjedlaca? Evo, gospodin Ilmija Šečić se javlja, izvolite Ilmija. U ime kluba vijećnika i u svoje lične ime pozdravljam radnike, povjerioce TD Medijapan u Sunačnom stečaju. Klub vijećnika Stranke demokratske akcije razmatrao je zahtjev za izjašnjavanje o smjeni stečajnog upravnika ove firme. Svima nam je poznato da je u februaru ove godine vijeće iscrpno informisano o problematici stečaja ove firme. S tim da imamo i novi moment, a to je da su se zahtjevu pridružili radnici koji posjeduju izvršnu sudsku presudu po članu 143 zakona o priznavanju radnog pravnog statusa, odnosno uplati doprinosa i otpremnina. Imajući sve ovo u vidu, a obzirom da se radi o prijedlogu radnika, povjerilaca DD Medijapan u stečaju, Klub vijećnika Stranke demokratske akcije podržava ovaj prijedlog za smjenu stečajnog upravnika. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić. Hvala, sve srdečno pozdravljam i nadam se da će ovo vijeće dati preporuku da se ova agonija s Medijapanom završi. Ne samo da se završi, već bi to trebalo uključiti i smjenu sudca koji podržava ovakve djelatnike koji želi, znači, ostvariti sebi dobit, a ne ostvariti čovjeku koji radi tu i ostvarivo i bori se za bolji život. Smatram u ime svoga kluba da dadne, znači, općinsko vijeće preporuku za smjenu ovoga upravitelja, stečajnog upravitelja, isto tako za promjenu ovog suca na kantonu koji je ovo kriminalno podržava. Jer ovo, ako on ne želi da taj stečajni upravnik provede u djelo, znači on je koji on njega postavi. Zato kažem odmah da se traži odgovornost gospodina Gorana, koji provodi to, da ne može i on takve provoditi. Mi imamo, vidimo agoniju dosta na našoj gusovači, kako se prodaje, kako se trguje, kako se naštavaju firme. To je žalosno u današnjem vremenu kad čovjek ne može da ostvari odličnu eksistenciju. Zato smatram da ovdje ne treba puno duljiti, već povijest aktivnosti oko smjene ovog stečajnog upravitelja, a isto tako ja idem i dalje da se pokreni postupak protiv ovakvih sudaca koji drže ovi nesposobni. Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Zijad Prosjanović. Zijad, izvolite. Ja sve pozdravljam u svoje lično ime i ime članova stranke Saveza za bolju budućnost.
Mene prvo pitanje ovdje je da li su sve radnici koji su dobili po članstvo 43 otkaz obuhvaćeni ovim spiskom, jer ne vidim sve, jer su prodali dionice ili tako. Ne, ne, nije bitno šta je, mislim da su svi, ja ne vidim, primjer imam brata svog, ne vidim imena i prezmena, i to je sad ova. I drugo, pridružio se Zoranu Marću, znači uz ovu smjenu stečajnog upravnika, zašto smo mi saglasni i da se ide na odgovornost ovoga stečajnog sudije, jer krajnje je vrijeme da se razriješi ovaj problem. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Načelnik. Ljudi, nemojte da budem pogrešno svačan, nemojte da upadnemo u zamku. Zorane, ja tebe razumijem, ja tebe zivio. Stečajni upravnik vodi proces, njega prati kad je u pitanju zakonitost sudija i odbor podjelovaca. Sud ima dosta sudija, ne znam tačno koliko. I između ostalog ima predsjednika suda. Predsjednik suda imenuje stečajnog upravnika. U ovom slučaju predsjednik suda je imenuje stečajnog upravnika i stečajnog sudiju. U ovom slučaju predsjednik suda, gospodin, je ujedno i stečajni sudija. Pod navodnim znacima čovjek koji ima pravo, zakon mu je dozvolio, ako svi drugi mogu biti neki stečajni, može i on. On je u tom, i on bi trebao sam sebe slijediti i imenovati nekog drugog. Samo da vam kažem, ja predlažem, stečajni sudija će samo, on prati zakonitost, ponavljam. A operativa, a mi smo na operativi, operativu treba uraditi. To je u pitanju na stečajnom upravljanju. I da ne bi, ako budemo tražili smjenu stečajnog sudije, koji do koga otićemo daleko, možda ćete upasti u zamku. Ja sam za to da se operativno odradi i da to bude što je moguće prije. To je da stečajni sudija imenuje novog upravnika i vjerujte, u roku od mjesec dana proces može krenuti, svaka dva mjeseca nova objava, pa ko se javi za parcelu, zadnji za tri ide, nema nikakvih problema. Stečajni sudija je tu figura koja prati zakonitost, ništa drugo. A ako krenem u to, mogao bi se proces odvući. Nemam ja ništa protiv, vi kako god hoćete, ali da ne bi ušli u zamku. Stečajni upravnik je operativac i u ovom slučaju isključivo do njega. Stečajni sudija u ovom slučaju je lagano strane stečajnog upravnika i nije imao informaciju i zato se tako i ponašao. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Praktično ljudi prvom mjestu. Evo, pošto je predsjednik kluba rječnika HDZ-a Emil Velte morao napustiti sjednicu iz opet svojih poslovnih razloga, ja ću u ime kluba rječnika, znači ja ću iznijeti stav kluba rječnika HDZ-a. Moram reći da je, evo, slušajući znači stavove ostalih predsjednika klubova, klub rječnika HDZ-a je sinoć znači bio oprezniji. Pa je znači svoje zaključke formulirao ovako. Znači općinsko vijeće, preporučuje se općinsko vijeće, odnosno klub vijećnika HDZ-a, podupire zakonom utemeljena prava djelatnika Mediapana. Znači tu nema dileme, pa zakonom ne podupiremo izvan zakonom utemeljenih prava. Drugo, općinsko vijeće nema nadležnost po pitanju smjene stečajnog upravitelja. Međutim, kao u ime općine, u ime znači jednog od, ajde da kažem, značajnih povjeritelja, općina je povjeritelj Mediapana, jer Mediapan duguje ne znam koliko općini, iz tog razloga, znači isključivo kao potporu povjeritelju, kao potporu općini, općinsko evo, klub vijećnika HDZ-a u tom smislu daje potporu ovim svima i posebno poziva načelnika kao predstavnika povjeritelja, kao osobe koja je znači pokrenula stečaj da upotrijebi znači sva svoja zakonska sredstva i da se priključi ovim zahtjevima odbora povjeritelja. Evo, mislim da sam iznijela
mišljenje koje je na našem klubu, ako nisam, budući da sam, da je to trebao Emil iznijeti, ali evo ispalo je to tako, mislim da sam pogodila i evo neko od naših vijećnika, ukoliko misli da je tu nešto drugačije, neka iznese. Znači, suština je samo u ovim, evo da je malo, znači klub vijećnika HDZ-a dao tu dozu zakonskih mogućnosti općinskog vijeća i zakonskih ova pitanja, znači prava djelatnika koja su utemeljena na zakon. Eto, to je znači samo mala, mala bitna razlika u odnosu na ostale članove, ostale diskutante. Molim vas da ne koristite termin radnici, nego povjerioci. Pa izvinjavam se, mislim na isto. Tu je elektroprivreda, tu je elektroprivreda, tu su drugi, nije samo radnici tu ne zahtijevaju. Jeste, odbor povjeritelja. Ne, svi povjeritelji tu praši. Evo načelnik se javlja za riječ, izvolite načelnik. Mislim da nam je svima stalo da, da dadnemo doprinos ovome, pa evo i... Znači... HDZ ima sigurno dobre namjere, ali su, da tako kažem, oprezniji. Međutim, sve što tamo piše je u redu i da je to bilo tako, ne bi mi ni bili ovdje. Sve je i trebalo da bude rađeno po zakonu, sve je i trebalo da ima neku dinamiku i tako dalje, očito nije. Ja se ne bi javio za riječ, ali pošto ste me malo prozvali pozitivno, normalno, da i načelnik općine preduzme sve mjere, ja sam pisao i sutra ću ponovo napisati. Ako načelnik traži, kojim sam pokrenuo stečajni postupak i vijeće i tako dalje, tražim od vijeća da bude precizno i jasno. Tražim da se glasa za odluku općinskog vijeća gdje se isključivo traži smjena stečajnog upravnika i da se proces maksimalno ubrza. Isključivo da se traži smjena upravnika, to jest podržavam povjerioca. I radnike, i elektroprivredu, i Pio Mio i sve ono ostalo. Znači, svi koji imaju potraživanja od Medijapana, ne samo radnici, ja ih maksimalno podržavam i tražim, priključujem se onim vašim zahtjevima u punom kapacitetu ono što vi tražite. Ja sad tražim da se vijeće izjasni u tom smislu ako poštujete načelnika općine kao pokretača stečajnog postupka. Po kratkom postupku da se izvrši smjena stečajnog upravnika i da se proces počne rješavati onako kako i treba. Ljudi, ja ne vidim ništa drugo. Sve ostalo je okolo i ništa. To je. Evo, ja tražim da se vas zapitam. Evo, gospodin Drago Smolja se javio prvi, izvol Drago. Evo, još jedno ću ja moram intervenirati. Slažem se ja kao vijećnik da donesemo odluku o upućivanju preporuke stečajnom sucu da uđe u proces smjene upravnika. To može. A donijeti mi odluku da mijenjamo upravnika, stečaj ne može. Može to, to. Gospodo, može. Ja sam se konsultovao... Nemojte vi nama Ilko govori kako će mi raditi. E, ja vam trebalo sam da pitam. Znači, donesemo, moj je prijedlog, da donesemo odluku da uputimo preporuku stečajnom sucu da pokreni proces smjene stečajnog upravnika što hitno. Mislim da je tu smisla svega. Ne, ali vi ste imali dovoljno vremena da, da pravno se konsultujete, možete li donijeti odluku. Ja sam se konsultovao sa jednom gospođom, advokatom iz Zenice koja se isključivo bavi stečajem i rekla je da se odluka može donijeti da ništa ne znači. Reći se izvinim, gospodine Igora, ta gospođa ne zna. Ne zna. Kačka, mi imamo pravo donijeti odluku, ja insistiram, znam što govorim, da donesemo odluku. Ne zaključa, odluku koja je jaka i koja pritisne sudiju da mora tako nešto zanimati. Ali ima papir gdje piše imenuje se za stečajnog upravitelja, taj i taj u potpisu stoji predsjednik suda. On je taj koji je nadležan, ne bilo koji je da ne bilo koji je da ne bilo koji je. Mislim, evo, kroz ovu raspravu, sigurna sam da smo uproste. Evo, samo još Nikica Petrović, vijećnik se javio prije, izvolite. Ma ništa, ovo je na tragu ovoga što je načelnik rekao. Mislim da to moramo svi podržati i nemamo druge. Donijet ćemo takvu odluku, ona je na tragu i prošle rasprave, mislim da je to trebalo malo jasnije sudiji reći ako ste bili vi kod njega.
Trebalo mu reći mijenjaj upravnika jer ne ide, ljudi traži. I to je bit, a mi ćemo sad eto podebljati i odmah. Ja nema razloga. Znači zaključak je da se donese odluka o smjeni stečajnog upravnika. Podržava se prijedlog povjerovaca o smjeni stečajnog upravnika gospodina Nijaza Dervišća i da se imenuje novi novi. Tražimo od suda da ima jednog. Šaljemo preporuku, to su oni slali, šta će sudac uraditi, ja ne ulazim u to. Isto tako, nismo zadovoljni dosadašnjim procesom i tako i tražimo da se ubrza maksimalno, nema nikakvih prepreka, razumijete. Vijeće, nema drugih. Znači, smjena je broj jedan, broj a jedan. Poslije smjene je onda ubrzanje procesa tako, prodaje. Smjena ne dolazi u dalje. Mi smo isključili sa smjene i ostalo dalje procesni. Nema da on kaže ja sad hoću raditi. Nismo da uvaži, evo i prijedlog povjeritelja, da uvaži prijedlog da imenuje Asru, s obzirom da je s područja Busovača i zna problem. Jedini on je. Znači, rekli smo bi odbor. To bi, evo, koliko bi, znači, evo, i prošli put smo formulirali, mislili smo da smo formulirali zahtjev sa kojim će biti 100% zadovoljni i svi povjeritelji, međutim, evo, ispostavilo se da smo bili suviše blagi prošli put. Evo, znači, svi smo tu da se, znači, donosi isključiva odluka o traženju smjene stečajne upravitelja, evo, to je. Ma ništa, ja sam još 2-3 riječa pomogao, evo ja sam zahvaljujem ovim riječnicima svim ljudima koji hoće da nam pomognu, govorim s ovog mjesta da uputimo jedan apel tim ljudima tamo koji radi, ja vas molim sviju, da se tu malo brže ubrza, da se stvarno agonija ta, da se prekine to jedan put i za nas, za opštinu i za radnike i za sve da se to riješi. Ja bi se to isparcelše, bilo bi dobro i za vas, za opštinu, da općina krene normalno, jel, na bolji, tako je, hvala još jednom. Evo, možemo onda dati odluku na glasovanje. Ko je za to da se donese odluka o traženju smjene stečajnog upravitelja DD Medijapan po imenu gospodin, evo, u odluku? Odluka kojom insistiramo da se izvrši smjena. Smjena, jes. Evo, odluka, jes. Znači, a onda u obrazu do dopuna, znači da bude još određene ove stvari o kojima smo govorili. Koje zahtjeve? Uglavnom, prema zahtjevu djelatnika, povjeritelja, proste, prema iz onog zahtjeva da se formira odluka, evo, zajedno ćemo sjesti na reči. Zahvaljujem, ima li neko protiv? Nema suzdržanih, nema, konstatiram da je jednoglasno doneseno ovo. Evo, znači, završili smo sa 6. točkom dnevnog reda.